Imali smo sastanak sa kolegama iz lijevo-liberalne opozicije i to, o tome ste već izvještavali, tu su naši stavovi poznati. Imena koja se spominje nema sad potrebe komentirati kada budu poznati svi kandidati koji su se javili na javni poziv, onda ćemo odrediti one koje su nam prihvatljivi i one koje su nam apsolutno neprihvatljivi i to će biti početna pozicija. Za postići dvotrećinsku većinu treba malo više dogovora, malo više razgovora, pa ćemo onda biti spremni odgovoriti na te izazove. Konkretna imena koja su se do sada javila nema potrebe komentirati. Hoće li se uspjeti naći svih 10 imena svih 10 predloženih? Ako se ne uspije naći svih 10, raspisat će se novi javni poziv, tako dok se ne nađe. S obzirom na brojne kritike koje su zapravo do sad bile usmjerene prema sucima Ustavnog suda, što će biti kriteriji? Prema nekim sucima Ustavnog suda. Prema nekim, tako da. Prema nekim su bile i pohvale. Mi ćemo se truditi da u sljedećem sazivu bude više onih prema kojima će ići pohvale nego onih prema kojima će ići kritike, barem naša. Kako će izgledati to saslušanje koje nas čeka? Pa nije prvi put, doći će kandidati, onda će se sastati odbor i doći će zastupnici, postavljati će im različite pitanje, znači davati različite odgovore. To je to. Tako će izgledati. Ne mogu sad reći što će se pitati. Mislim, što će biti kriteriji, što će biti neke stvari koje će ovo i vama biti osobno važne za postaviti kao pitanja od kandidatima zapravo? Ono što je do sad bilo, ja bih rekao, problem u radu Ustavnog suda je nedovoljna javnost rada. To će osobno meni biti jedno važno pitanje. Ostalo se tiče, dakle, što tiče pojedinačnih prava, dakle, manjinskih ljudskih prava, prava posebnih društvenih skupina, koje, što je temeljna zadaća Ustavnog suda da ih štiti, i naravno odnos prema vladajućima zbog toga što smo stekli dojam da su po pitanju posebno korona krize odigrali ulogu gornjeg doma parlamenta i potrudit ćemo se da se to više ne ponovi.